Dragi naši prijatelji, braćo i sestre, ukućani vjere, ja vas sve srdačno pozdravljam, dobrodošli svi zajedno na ovu večer proročanske riječi, ove subotnje večeri. Pred nama je jedna zaista uzbudljiva tema koja je itekako u skladu sa tekućim zbivanjima u svijetu, našom neposrednom prošlošću također, ali isto tako i sa našom veoma bliskom budućnošću. Stoga sam uvjeren da će vas ove stvari o kojima ćemo govoriti itekako zanimati i da ćete željeti evo zajedno sa nama proniknuti još dublje u razmatranje ove teme. Tema je naime četiri vjetra. Četiri vjetra. Nakon ove, vidjeli ste sami prikladne uvodne himne, želimo se pomoliti našem nebeskom Ocu za njegovu pomoć u razmatranju ovih proročanskih stvari. Aba Oče naš, koji si otkrivatelj tajni, u tvojoj riječi piše da je slava kraljeva istraživati čast. Mi još nismo kraljevi, Oče, u punom smislu te riječi, samo smo kandidati. Pomazao si nas za tu našu buduću službu u kraljevstvu. No, eto onda u tom jednom relativnom smislu nama jeste čast kao tim potencijalnim kraljevima istraživati stvar, konkretno izvjesne dijelove tvoje proročanske riječi, jer smo zainteresirani, Oče, budući da tvojom riječi ugledamo u dalj kao teleskopom, da vidimo što nam donosi bliska budućnost, kao i koje je značenje tekućih događaja, a isto tako i ono što je iza nas. Tako da znamo gdje smo u struji vremena, što je pred nama, što se od nas očekuje. Molimo te, smiluj nas, nam se, podaj nam uvid u te informacije koje želimo, stvarno iskreno ih želimo znati i zato molimo tebe za tvoj sveti duh da nam rasvijetli naše umove, Oče, i otvori širom naša srca i za razumijevanje i za prijemljivost i prihvaćanje i usađivanje tvoje riječi koja nas može učiniti mudrima za spasenje, Oče. Da umaknemo najgorem dijelu vremena nevolje koje tek dolazi. Umaknuti i stati pred sina čovječega kao njegova nevjesta. Oče, smiluj nam se u tom pogledu i usliši ovu molitvu koju ti upućujemo u ime našeg sada vladajućeg kralja, kralja koji maršira prema konačnoj pobjedi, Isusa Krista. Amen. Dakle, kao što rekoh, naša tema večeras jeste četiri mjesta. Ono što na početku želim odmah, braćo i sestre, istaknuti, a mislim da je važno, naime, mi mislimo da postoje mnoga mjesta u Božjem planu gdje vidimo proces. Znači, imamo početak, onda vremensko razdoblje tijekom kojeg se nešto razvija, a zatim vrhunac. Ja sam spomenuo u molitvi, i to je zaista naša želja, braćo i sestre, da imamo cijelu sliku, da sastavimo, da kažem tako, sve dijelove te slike, kako bismo onda dobili pravu perspektivu. Dakle, evo o čemu ćemo razgovarati. Mi vjerujemo da je od početka do kraja u poruci žetve koju smo dobili kao zadnja faza crkve Laodiceja preko zadnjeg sedmog anđela ili glasnika, pastora Rasela,
predstavljen isti koncept u vezi sa ovom temom. Da je vrijeme nevolje proces koji ima različite faze. Da će vrijeme nevolje, braćo i sestre i prijatelji, uključivati grčeve nevolje, od kojih će svaki grč biti sve teži. Posljednji grč će biti anarhija. I odgovarat će puštanju sva četiri vjetra. Sada bih samo dodao jednu riječ. Potpuno puštanje četiri vjetra. Jer vjerujemo da je puštanje četiri vjetra također proces. Pogledajmo kakve slike u vezi sa tim imamo u Svetom pismu. U Bibliji. Krenut ćemo od vizije koju je Jehova Bog dao svom proroku Iliji, a zapisana je u Prvoj Kraljevima 19, vjerujem da je poznata većini vas. Dakle, Prva Kraljevima, 19. poglavlje, čitamo 11. i 12. redak. Znači, Prva Kraljevima, 19, reci 11 i 12. Na to je rekao: Izađi i stani na gori pred Jehovom. I gle, Jehova je prolazio, a pred Jehovom silan i snažan vjetar koji je parao gore i lomio stijene, ali Jehova nije bio u vjetru. A nakon vjetra bio je potres, ali Jehova nije bio u potresu. I nakon potresa bio je oganj, ali Jehova nije bio u ognju. A nakon ognja tihi tanani glas. Ovdje su nam, dragi prijatelji, predstavljene, ako ste brojali zajedno sa mnom, četiri faze vremena nevolje. Kako su nam predstavljene? Počinju sa vjetrom, zatim prelaze na potres, vatru i zatim na kraju tihi, tanani glas. Mi vjerujemo da su nam kroz te slike predstavljeni rat koji počinje i nastavlja se u grčevima. Potres, društvena revolucija koja počinje u određenom trenutku i nastavlja se u grčevima. Oganj, anarhije, koji isto počinje u određenom trenutku i nastavlja se u grčevima. I na kraju će se svi skupa ispuhati, da tako kažemo. I konačno, taj, čitali smo, tihi, tanani glas, a za kojeg vjerujemo da predstavlja miroljubivo kraljevstvo. Što se tiče ognja anarhije, vjerujemo da to odgovara puštanju četiriju vjetrova. Tekstovi iz Biblije koji podupiru taj koncept nalazi se, ja ću vam evo dati biblijske navode, pa ako si pišete zabilješke, slobodno si ih možete zapisati. Biblijski navodi su sljedeći: Sefanija, 3. poglavlje, 8. redak, 2. Petrova, 3. poglavlje, 6., 7. i od 10. do 13. retka. Tihi tanani glas koji prati oganj
Biblijska potpora tog koncepta nalazi se u Sefaniji, treće poglavlje, deveti redak. Čvrsto vjerujemo, dragi prijatelji i braćo i sestre, da su svi proročanski i povijesni pokazatelji oni koji pokazuju da je ovo vrijeme nevolje započelo 1914. godine. E sada, što se tiče tih faza ili grčeva nevolje, postoji mnogo mjesta gdje se u poruci žetve taj koncept spominje. Ja ću vam navesti nekoliko navoda kao i biblijske tekstove koji idu uz to. Proći ćemo naravno kroz njih kronološkim redom, tako da možete vidjeti da je ovo bila misao koju je brat Russell imao na početku i da je zadržao tu misao do kraja. Ovako, prvi navod iz poruke žetve je prvi svezak serije studije Svetog pisma, izašao 1886. studija 15. stranica 307. I tamo stoji ovako, citiram. Jehovin dan je naziv onog vremenskog razdoblja u kojem će se Božje kraljevstvo pod Kristom, zapazite, postupno uspostaviti na zemlji, dok kraljevstva ove zemlje ili svijeta prolaze, a Sotonina moć i utjecaj na ljude su vezani. E sad, možda bih stavio previše naglaska na određene riječi ovdje, ali meni to, ne znam kako vama, ali meni to pokazuje proces. Naprimjer, primijetili ste kada pastor kaže Božje kraljevstvo se postupno uspostavlja. To je za mene proces. Isto kaže dok kraljevstva ove zemlje ili svijeta prolaze. Opet proces. Onda isto kaže da Sotonina moć i utjecaj na ljude su vezani, to je glagol u trajnom stanju tijekom tog razdoblja. Ja to isto vidim, ne znam kako vi, ali za mene je to proces. I vjerujem da imamo za to, kao što sam to prije spomenuo, biblijsku potporu za taj koncept procesa. Druga Petrova 3, redak 10. To je prvi biblijski navod. Onda Hebrejima 12, reci 26 do 29 i Psalam 46 u cijelosti. Nadalje, isto u prvom svesku studija Svetog pisma, na stranicama 312 do 313, tamo je predstavljen naime koncept da će karakter nevolje biti klasna borba između bogatih i radničke klase koja zahtijeva ta borba, koja zahtijeva dugo vremensko razdoblje. Sve što trebamo učiniti, dragi prijatelji, braće i sestre, je pogledati u proteklih 100 godina i mislim da to možemo vidjeti, tu klasnu borbu. I to naravno je zaista konačni dokaz za to vjerujemo li da je nešto točno ili ne. Vidimo li to? Onda je li to točno? Dalje, stranica 334. Pastor dalje nastavlja, on spominje niz konvulzija sve češćih i težih kako dan odmiče do posljednjeg. I onda navodi tekst iz prve Solunjanima
5, reci 2 i 3, kraj citata. Dakle, opet vidimo ovaj proces, braćo i sestre, a on ga povezuje sa tim tekstom iz 1. Solunjanima 5, reci 2 i 3, gdje Pavao, apostol Pavao pod nadahnućem stvarno govori o porođajnim mukama i o posljednjoj muci. Jel? Vjerujem da svaka od vas sestara koja je ikada rodila dijete, znate da ne postoji samo jedan porođajni bol. Jel tako? Ima ih puno. Dalje, četvrti svezak studija Svetog pisma napisan 1897. godine, 11 godina nakon prvog sveska, stranica 284. Pastor kaže ovako, citiram, svaki sljedeći grč vjerojatno će biti teži do posljednjeg. Vidite, isti koncept. Također, na stranici 548. isto četvrti svezak u studiji 11. pastor kaže, grčevi ili napadi nevolje sa skraćivanjem intervala između svakog budućeg grča bit će ozbiljniji. Onda imamo reprinte Sionske stražarske kule iz 1901. godine, reprint 2875. Citat kaže ovako. Kulminacija nevolje u listopadu 1914. jasno je označena u Svetom pismu, pa smo dužni stoga očekivati početak te teške nevolje najkasnije 1910. sa teškim grčevima između sada i onda. E sad, znate, prijatelji, braće i sestre, moramo naravno shvatiti iz kasnijih spisa da je on očekivao da će se nešto dogoditi 1910. godine zbog indikacija u Velikoj piramidi. On je mislio prvobitno da će 1914. sve biti gotovo. U trenutku kada je ovo napisao, to je bilo njegovo razmišljanje. Kasnije je ispravio datume, ali nije promijenio koncept. A taj je koncept ono što želimo pogledati ovdje. Naime, on je očekivao da će, vidite, postojati vremensko razdoblje tijekom kojeg će vrijeme nevolje imati ove razne grčeve vodeći do vrhunca. Onda iz 1908. godine, reprint 4109. stranica, posebno 4110. tog članka, on kaže, spominje muke u rađanju nove ere i kaže konačni grč koji očekujemo 1915. izrodit će novu dispenzaciju. E sad, primijetite ovdje jedan suptilan pomak. On je postupno prilagođavao svoje razmišljanje jer je bio realan i inteligentan. Čovjek, jel, vidio je da se stvari događaju, da nema dovoljno vremena da se sve postigne do 1914. godine, pa je onda produžio za nekih godinu dana, ali ono što sad tu želimo naglasiti, da on još uvijek pokazuje taj proces, da će biti grčeva nevolje. Duljina vremena koja bi bila potrebna za taj proces kasnije je ispravljena. I mi ćemo sad to odmah evo u nastavku pogledati. To je naime reprint, sjećam se kad sam ga prevodio, bio sam oduševljen sa njime, iz 1911. godine Kula. Reprint i preporučam svima da ga pročitaju, imamo ga na našoj web stranici na hrvatskom jeziku. Ima naslov Puštanja četiri vjetra nebeska, reprint 4822.
I tu je odjeljak posvećen tekstu iz Otkrivenja 7, reci 1 do 3. Dakle, vidite, on gleda na mnoga proročanstva kako vrijeme prolazi, kako se približavala 1914. godina i on ponovno razmišlja o svemu ovome. I onda kaže, dobro, što je sa otkrivenjem 7, 1 do 3? I primijetite da je vrlo oprezan. On ne mijenja osnovne koncepte. I zapravo jedino što ovdje radi je da pravi jednu prilagodbu i nešto doda. Stvari koje se nisu promijenile, koje su? Da zemlja predstavlja organizirano ljudsko društvo, more predstavlja nemirne mase čovječanstva, drveće predstavlja kućanstvo vjere, vjetrovi mogu predstavljati sukobe ili lažnu doktrinu. Prema Efežanima 4, redak 14. A gdje se lažne doktrine prikazuju kao vjetrovi. A vihor predstavlja veliko vrijeme nevolje ili anarhiju. Ako ste pažljivo proučili tu stvar, onda biste trebali, braće i sestre, primijetiti razliku. Da postoji razlika između vremena nevolje i same velike nevolje. Vrijeme nevolje je čitavo razdoblje koje uključuje sve četiri one faze: vjetra, potresa, ognja, tihog i tananog glasa. Dok se izraz velika nevolja zapravo više fokusira na vrhunac, sedmu pošast i razne druge aspekte, što je vezano više za anarhiju. On unosi blagu modifikaciju u ovom članku, govoreći da bi dovršetak crkve možda mogao biti između 1914. ili 15. godine, da bi se dovršetak crkve dogodio u konačnoj porođajnoj muci ili grču, da bi taj vrhunac bio iznenadan poput onoga što je prikazano u praslici sa Ilijom, sa prorokom Ilijom. Ali se, vidite, ideja procesa nije promijenila. Mijenjao se vremenski okvir početka i završetka tog procesa. Znao je da je to potrebno kako se bližila 1914. godina, ali je počeo, vidite, sumnjati da li ima dovoljno vremena da se taj proces završi i do 1915. No, neke je stvari i proročanski promijenio. Izrazio je oprez kako će se i kada ispuniti dovršetak crkve. Znao je da je to moralo biti nakon 1914. ali nije bio siguran kada. Znači, ovo je nešto o čemu on piše, pazite, 1911. godine. Međutim, u tom reprintu 4822. Međutim, postoji jedna ključna stvar koju on dodaje. On dodaje misao koja se tiče četiri vjetra. Misao koja zapravo je uvod u ovaj članak i prenosi dalje kroz sve navode na nju, koje smo kasnije uspjeli pronaći, a to je da četiri vjetra predstavljaju pale anđele. E sad, moramo napraviti razliku, prijatelji, između anđela koji drže, koji zadržavaju četiri vjetra i rezultat njihovog puštanja ta četiri vjetra. To su, vidite, tri različite stvari. Sama četiri vjetra, on ovdje pokazuje koncept da su to pali anđeli. I to je nešto na što se želimo usredotočiti, ne samo zato što je zanimljivo proročanstvo, već zato što je relevantno za nas u našem posvećenom životu, braćo i sestre.
On u ovom članku ne daje nikakav određeni vremenski okvir za neke od ovih aspekata. Nalazimo ih kasnije, vidjet ćete, i drugdje. E sad, da se vratimo na, znači, vrijeme nevolje. Rekli smo, to je u Bibliji uspoređeno i pastor je to također koristio, jer je to biblijski, jel? Sa porođajnim bolima trudne žene. Želimo pogledati neke dodatne navode u vezi sa ovim. Kažem, to je dakle dosljedno prikazano u poruci žetve sedmog anđela, sedmog glasnika za ovo laodicejsko razdoblje crkve. U svesku 2 studija Svetog pisma na stranici 21. kaže on, pazite ovo, ne iznenada kao munja, nego iznenada kao porođajna bol koja obuzima ženu. U reprintu Sionske stražarske kule iz 1908. godine, to je stranica 4285. On kaže da treba očekivati daljnje financijske grčeve kao porođajne boli trudne žene, kaže sve žešće dok se ne dosegne vrhunac. Isti koncept, ali je zanimljiv. Ovdje se pastor fokusira na financijske probleme. To je zanimljivo, braćo i sestre. Imao je veliku dozu predviđanja i razumio je da će financijski problemi igrati veliku ulogu u vremenu nevolje kako ono bude napredovalo. Sada prijeđemo, molim vas, na 1914. godinu. Ovdje ćemo pogledati reprint 5448. Obično su kule započinjale sa rubrikom pogledi sa stražarske kule. Je bio pod naslov ovoga o ispunjenju obećanja. Nekoliko citata iz ovoga bih vam evo prenio. Naime, ovo je, da kažem, prijelazni članak opet, jer se približavao listopad 1914. i pastor, kao vjerni stražar, gleda što se događa. I znao je što je on očekivao da će se dogoditi i onda radi toga radi prilagodbe. On kaže, očekivali smo da bi ako vrijeme pogana završi sa ovom godinom, to sigurno značilo da će cijela klasa nevjeste sudjelovati u promjeni prvog uskrsnuća iz zemaljskih u nebeske uvjete prije kraja ove godine. Iako to nije jasno rečeno, istaknuto je kao logičan zaključak. Pastor dalje navodi, kaže, sada ne izgleda tako. Dakle, vidite, on ovdje postaje precizniji i kaže da crkva neće biti dovršena 1914. do listopada. Ja? Još jedan citat. On kaže, Sveto pismo nam najjasnije govori da će katastrofa doći iznenada kao porođajne boli na trudnu ženu. Sada moramo razumjeti, braćo i sestre i prijatelji, da on, da kada on kaže iznenada, kao što je rekao prije, vidjeli smo isto, rekao je ne iznenada kao munja, ali on ističe ovu poantu tih porođajnih boli trudnice, što je, rekli smo, proces grčeva nevolje. Svaki od njih postaje sve teži. Još jedan citat. On kaže, nije nemoguće da se sva naša očekivanja ostvare prije kraja ove godine. Međutim, smatramo da je to vrlo nevjerojatno. Završni citat.
Još uvijek postoji mogućnost da nismo pogriješili u pogledu vremena, ali smo pogriješili u pogledu očekivanih stvari. Na primjer, može biti da vremena pogana doista istječu sa ovom godinom, ali da ih gospodin neće skinuti sa njihove zemaljske vlasti tako brzo kao što smo očekivali. S obzirom na to da su na vlasti 2520 godina, onda bi se zaista događaj u godinu dana mogao činiti vrlo iznenadnim. Doista, postići to za 5 ili 10 ili, kaže pastor, 20 godina, možda se ne čini nerazumnim vremenom. Kraj tog citata. I ja mislim da je ovo prilično važno, ono što on ovdje iznosi. On govori, vidite, ono što su oni onda očekivali u vezi sa dovršetkom crkve i vremenom nevolje, da to nije način da se to sve završi 1914. godine. Ali dakle da još uvijek postoji način na koji bi ta vremena pogana mogla završiti. I što nam je sada, braćo i sestre, činiti? Moramo, znači, uključiti taj koncept procesa nakon što to razdoblje završi, dok se ne završi njihova predaja vlasti. Postoje mnogi prijedlozi i upozorenja dani prije 1914. Ali ovo je možda jedno od najjačih do tog trenutka. Naime, iz svibnja 1914. godine. Otvorio je ideju koju ponovno prenosi u sljedećim člancima da bi dakle taj proces njihove predaje vlasti poganskih vladavina, a koji počinje u listopadu 1914. da on pokriva taj proces mnogo godina, možda desetljeća za njegovo dovršenje. Za mene je, vidite, zanimljivo da on počinje uvoditi koncept da bi moglo postojati dugo razdoblje nakon 1914. On je spomenuo 20 godina, ali mislim da to koristi samo kao primjer. Ne navodi konkretno koliko dugo je mislio da će to trajati. E sad, dolazimo do stvarno osjetljivog područja. Ima veze sa pečaćenjem Božjih slugu na čelu. Ja vjerujem da postoji način da se sve to uskladi. Postoje dva stvarno dugačka članka koji pokrivaju ovu temu. Oba su iz 1914. godine i mislim da su vrlo važni za razumijevanje te teme pečaćenja na čelu. To je iz knjige što je pastor Russell govorio, ili takozvana knjiga pitanja. Onda prvi članak počinje na stranici 79. i ide sve do 89. A drugi članak počinje na 89. i ide do 99. stranice. Mi ćemo pogledati neke ključne točke iz oba dva članka. To je ukupno 21 stranica, puno stranica, jel? Mi ćemo naravno pokušati sažeti, a na vama je da naravno se vratite na to i provjerite i vidite da li sam ja to učinio ispravno ili ne. Znači, jesam li vam to ispravno predstavio? Za one od vas koji imate te publikacije na vašem jeziku, trenutno mi nemamo na hrvatskom tu publikaciju, dostupna je samo na engleskom. Vremena pogana koja završavaju 1914. godine biblijski su očekivane. Znači, to je biblijski očekivano i on onda daje neke točke. Sidkija je bio posljednji kralj Izraela iz Davidove dinastije, prema 2. Samuelovoj 7, reci 15 do 17.
obeća, tamo se naime navodi obećanje Davidu da će njegovo prijestolje biti utvrđeno zauvijek. U Izaiji 9, redak 7, vidimo da će Mesija sjediti na Davidovom prijestolju. Taj koncept se sad dalje nastavlja. Ezekiel 21, reci 25 do 27, prikazuje razdoblje preokreta, počevši svrgavanjem Sidkije s prijestolja, završavajući drugim Isusovim dolaskom. E, sad brat Russell povezuje ovo sa vremenima pogana, a taj se izraz, kao što znate, pojavljuje samo jednom u Svetom pismu, naime to je u Luki 21, redak 24, gdje Isus Luka 21, redak 24, gdje Isus kaže da će Jeruzalem gaziti pogani dok se ne ispune vremena pogana. E sad, što nam ovo govori? Ono što nam to govori je da Isus u tom tekstu u Luki 21:24 ne govori kada su počela ta vremena, nego nam samo daje okolnosti koje možemo tražiti da znamo kada su završila. Završetak razdoblja nije izričito naveden u Luki 21, ali postoje prijedlozi o tome što bismo trebali očekivati. I brat Rasel onda izvlači iz toga zaključak i to dopunjuje malo također. On kaže da ta vremena završavaju tijekom ponovnog okupljanja Izraela natrag u Jeruzalem. E sad, to je, dragi moji, proces koji pokriva dugo vremensko razdoblje. Na neki način počeo je 1878. Na drugi način postojali su važni povijesni aspekti koje ćemo promatrati nakon 1914. i naravno kulminacija dakle čega je bila 1948. kada su ponovno postali država. Za mene je to vrlo jak dokaz da su vremena pogana završila. E sad, neko od vas može reći, ali oni tada nisu dobili Jeruzalem. Pa 1967. jesu. To je za mene konačni dokaz. Dakle, vremena pogana završavaju dok Jeruzalem ponovno ne zauzmu Židovi. I opet to je proces, kažem, kojim završavaju vremena pogana. I ako vidimo da je Jeruzalem ponovno u njihovim rukama, da se izgrađuje, to nam je pokazatelj da su se vremena pogana ispunila. Ako pogledate razne biblijske komentatore i njihove komentare u vezi ovog izraza, vidjet ćete da ima posebno značenje. A brat Rasel je bio dobar učenik. Kad sam rekao ove komentare, mislio sam na onu braću iz filadelfijskog razdoblja crkve. To su bila, ja vjerujem, duhom začeta braća i vjerujemo im. Imam neke čak od njihovih knjiga. Onima nakon njih ne vjerujemo, ali to je osobna odluka. U svakom slučaju postoji određeno, znači, jednoglasje sa komentatorima, ponavljam, iz filadelfijskog razdoblja crkve sa Barnesom, Johnom Gillom, Schofieldom, Wesleyem i nekima drugima. Ako imate pristup tim komentarima, možete to sami pogledati. Da, dakle, ovaj koncept je zaista, da kažem tako, utaban. Ima značenje koje smo vam već detaljno opisali. To, dakle, ima veze sa njihovim ponovnim okupljanjem u Jeruzalemu i njegovom ponovnom izgradnjom. U biti, poanta je da oni, znači, preokreću, braćo i sestre i prijatelji, proces razaranja Jeruzalema od strane pogana, koji se dogodio ranije u godinama od 69. do 73. Znači, preokreću taj proces uništenja. Mi nalazimo druga mjesta u kronologiji, sad nemamo vremena ulaziti u to, da je početak vremena pogana bilo sužanjstvo pod Nebukadnezarom i da je to završilo 1914. godine. Ali to nije glavna poanta. Glavna poanta je ovdje koja?
Glavna poanta je možemo li pogledati unatrag i vidjeti je li Jeruzalem gažen ili ne, utvrditi je li to istina ili ne. Za mene je vrlo uvjerljivo da Jeruzalem više ne gaze pogani. E, a sad prelazimo na pečaćenje Božjih slugu na njihova čela. Vjerujem da je i to proces. Brat Russell je sugerirao da to ima i osobnu i proročansku primjenu. Lako je vidjeti sa obje strane. Svi znamo da počinje u trenutku posvećenja u određenom smislu i nastavlja se sve dok, dakle, taj pečat ne postane trajan. Ja to koristim u smislu u kojem je to brat Russell često koristio, kao kad govorimo o pečaćenju, da je to intelektualno shvaćanje istine koje se događa sa ove strane zastora. E, sada postoji smisao u kojem je nešto zapečaćeno u smislu, recimo kada kažemo da nešto potpisano ovoga zapečaćeno i isporučeno, to je kada netko ide sa onu stranu zastora, jel? To je također istina. Ali to nije ono na što se želimo usredotočiti kad sad ovo gledamo. Naime, mislim da postoji vrijeme kada je cijela crkva sa onu stranu zastora i kada je zapečaćena u tom konačnom smislu. Ali postoje i druga mjesta gdje brat Russell koristi ovu terminologiju da bi opisao proces sa ove strane zastora. I ako ne razumijemo oboje, mislim da onda može doći do zabune i prividne kontradikcije, iako to zapravo nije kontradiktorno. Pečaćenje na čelima, kako je opisano u Otkrivenju 7. poglavlje, braće i sestre, je proročanska slika. Ne odnosi se na sav gospodinov narod tijekom cijelog evanđelskog doba. Odnosi se samo na one koji su na kraju doba. Zadržavanje četiriju vjetrova odnosi se na vrijeme nevolje. Intelektualno pečaćenje je u umu i to je više od općeg razumijevanja. To je razumijevanje Božjeg karaktera i plana. I rekao bih da uključuje poruku o žetvi. U stvari mi mislimo da svatko tko želi učiniti sigurnim svoj poziv i izbor u ovom laodicejskom zadnjem razdoblju crkve, u nekom trenutku mora čuti poruku žetve. Inače, mislim da nemaju dovoljno za to bez toga da potvrde svoj poziv i izbor. E, sada dakle u ovom članku iz knjige pitanja, ili što je pastor Russell govorio, gledamo na stranice od 79 do 89, gdje postoji rasprava o psalmu 149. 5. stih, što možemo evo i pročitati, psalam 149. 5. stih, vidite što kaže tu. Kaže, neka sveti budu radosni u slavi, neka glasno pjevaju na posteljama svojim. Tu kaže da se sveti raduju, jel? Na svojim posteljama. E sad, pastor Russell kaže da to baš ne odgovara stanju sa one strane zastora, da sveci pjevaju na svojim posteljama. Naime, više nam se sviđa ideja da je to sa ove strane zastora. Brat Russell to proširuje. S druge strane zastora, on to povezuje sa pečaćenjem na čelima. E sad, to se može činiti neobičnim. On kaže da je to, znači, povezano sa pečaćenjem na čelima i da su sveti, usnuli sveti,
morali biti zapečaćeni na svojim čelima. To se događa na drugoj strani zastora, 1878. godine, kada su bili uskrsnuti. Ovo je, dakle, u tom članku u knjizi o pitanjima od stranice 79. do 89. Ali on nastavlja koncept. Kaže, sveci su zapečaćeni od 1878. sa ove strane zastora. Govorimo o intelektualnom pečaćenju. Moram reći da prije to nisam primijetio da postoji intelektualno pečaćenje koje se događa sa druge strane zastora kod onih koji su umrli prije 1878. Ali to ima smisla ako razmislite o tome. Netko, recimo, tko je umro u mračnom srednjem vijeku, što je on znao o određenim značajkama Božjeg plana? Razumljivo je samo da bi to dobili u trenutku kada uskrsnu. Imaju onda savršen um i brzo se, da kažem, ažuriraju, jel? Da im se koncept baš sviđa, ima smisla. Tako da onda svi oni koji žive nakon 1878. Nakon što započinje, znači, prvo uskrsnuće, mi živi i preostali, jel? Bivamo zapečaćeni sa ove strane zastora i to pečaćenje uključuje razumijevanje vremena nevolje. Pogledat ćemo to više u nastavku. Stih koji se koristi jeste, ili tekst, prva Solunjanima 5, reci 1 do 4. Tamo kaže, apostol Pavao kaže, ali vi, braćo, niste u tami da vas taj dan zatekne kao lopov. I također, pogledajte drugu Petrovu, cijelo treće poglavlje u kontekstu kao dodatne misli u istom smjeru. Dakle, mislimo da postoje logične veze koje, braćo i sestre, možemo napraviti između ovih različitih proročanskih oznaka. Dakle, vrijeme nevolje je dug proces sa mnogo grčeva, ali pečaćenje sa ove strane zastora postiže se sa istinom žetve. Da je pečaćenje Pardon, ispričavam se, da je puštanje četiri vjetra proces koji kulminira u anarhiji. I osobno smatramo da je to dosljedno i skladno rješenje problema vremena. Znate, svima se nama postavlja ovo pitanje, ili mi sami sebi postavljamo pitanje, što se zapravo događalo zadnjih 100 godina od 1914. pa na ovamo, jel? Što je gospodin radio cijelo to vrijeme? Zašto tako dugo? Za nas to mora biti proces koji je prikazan u Božjem planu. I sve to, vidite, ima veze sa ovim teškim vremenom u kojem se nalazimo. A sad ćemo preći na sljedeći navod u knjizi pitanja. Dakle, sljedećih 11 stranica, stranica 89. do 99. Glavna svrha tog odgovora bila je, u toj knjizi pitanja, jel, pastora Rasela, bila je dati detaljno objašnjenje oduzimanja vlasti nežidovskim poganskim silama kao proces zapravo koji kulminira potpunim puštanjem četiriju vjetrova. Započinje procesom puštanja četiri vjetra i završava potpunim puštanjem četiri vjetra. To je pastor Russell tu objašnjava. I to povezuje sa okupljanjem Židova iz drugih mjesta diljem svijeta gdje su bili raspršeni. Kaže, ono što vidimo, dovoljan je broj da ispuni Božju riječ okupljanja nekih od najozbiljnijih Židova iz svih dijelova svijeta. Gleda, znači, u to vrijeme 1914. godine. I bilo je tada Židova koji su se vraćali.
Ali, znate, na drugim mjestima on kaže, očekujemo da će ih biti puno više. To je proces. Evite, on sad ponavlja sve na kraju, jel, tog članka drugoga, ponavlja sve ključne točke iz prethodnog navoda u knjizi pitanja od 79. do 89. stranice koje smo već razmotrili. Sad ih nećemo ponavljati, ali on ih na kraju u zaključku ponavlja. Jel? I dodaje objašnjenje parousije, epifanije i apokalipse. Ovoga... parousija je relativno laka za razumjeti, to je razdoblje prisutnosti. On to definira kao 1000 godina, od 1874. do 2874. godine. Onda je Epifanija, kaže on, manifestacija kraljevstva od 1914. i nadalje. E sad, manifestaciju ne razumiju svi, ali je ona tu. Mi ju možemo vidjeti. Svijet čovječanstva vide da se nešto događa, ali ne znaju jednostavno što je to. Zatim imamo apokalipsu koja je potpuno razotkrivanje u plamenoj vatri osvete. I na kraju to otvara oči ljudima i onda prepoznaju prisutnost našeg gospodina. E sad želimo malo više pogledati tu apokalipsu. Evo prilično dugog citata, ali je važan jer povezuje neke druge točke o kojima smo, braćo i sestre, govorili. Kad će to biti? Pastor Russell kaže da će to biti nakon listopada 1914. Da. Koliko će trajati? Ja ne znam imate li kakvu pretpostavku. Nagađanja su vrlo opasne stvari. Pastor Russell je jako zanimljiv tu u tome kada on to govori. On kaže, ako budem pogađao, daću vam razlog zašto pogađam. U ovom slučaju, kaže on, vidjeli smo paralelu u završetku židovskog doba. Grad Jeruzalem, jel, je bio uništen 70. godine. I onda on kaže, paralela toga je da će doći kraj evanđelskog doba i krštenje nevolje. Elementi će se rastopiti od žarke topline. Kapitalistički elementi i cijeli svijet postaće poput peći. Svačija ruka će se dići protiv bližnjega njegova. To je biblijski opis toga. Vatra će doći na ljude na prirodan način. To je njihova vlastita vatra koju su sami napravili, kaže pastor. I to je zanimljivo, jel? Vatra će doći, kaže, na ljude na prirodan način. To je njihova vlastita vatra koju su sami zapalili. Zastanimo ovoga na trenutak. Dakle, on govori tu najprije o dodjeli vlasti poganskim silama tijekom razdoblja vremena pogana. Da nastavimo s citatom. Biblija ukazuje na to da bi ovo stanje već davno nastupilo. Znači, taj raspad sistema kaže da ga Bog nije zadržao. Kad dođe pravo vrijeme, Bog više neće zadržavati četiri vjetra. I kaže, požar će biti potpun, brz i strašan. I tu je onda kraj citata. Možemo izvući iz toga neke zaključke. Naravno, pokušavamo to učiniti u povezanosti sa drugim navodima kada on kaže da će požar biti temeljit, brz i strašan. I već nam je rekao da to ne znači preko noći, jel? Rekli smo, moramo sve uzeti u obzir, jel? Dakle, on nam pokazuje sve što je rekao o tome i što Biblija govori o tome, jel? Dakle, on nam pokazuje da je to znači razdoblje, braćo i sestre. To je proces koji odgovara onoj viziji koju je dobio prorok Ilija, o čemu smo na početku čitali, jel? Vrijeme nevolje sa različitim fazama. Znači, nije nešto trenutno.
I već nas je pripremio da shvatimo da to može trajati mnogo godina, čak i desetljeća. On također u ovom odjeljku daje dodatne pojedinosti o psalmu 149. 5. stihu. Vrlo su slični onome što smo već spomenuli, te pojedinosti. I evo posljednjeg citata iz ovog odjeljka. On govori o prispodobi, o dragocjenom biseru. Prodaj sve što imaš da dobiješ ovaj biser. Kaže, jednom ste prodali svoju volju i nemate što, dakle, onda reći je li Božji plan 1914. ili 1940. Braćo i sestre, on ne kaže naravno da će završiti 1940. On samo postavlja neki budući datum koji je bio izvan života onih onda koji su živjeli. Ne govori nam znači koliko dugo, ali želi da shvatimo da bi to moglo biti dugo. Dakle, ukratko, što ovaj citat znači? Ono što nama znači je da se okupljanje Židova u Izraelu odnosi na kraj vremena pogana. I to smo, ja mislim, već ovoga jasno vidjeli. Vrijeme nevolje će, znači, očitovati kraljevstvo, manifestacija kraljevstva, epifanija, jel? Ali još uvijek neće biti prepoznato ono što se zapravo događa. To još uvijek nije apokalipsis. Jel? Epifanija je samo manifestacija. Svijet neće znati što je to. Još uvijek ne zna šta je to. Mi znamo. Potpuno otkrivenje ili razotkrivanje ili apokalipsis će biti na kraju vremena nevolje. U samoj anarhiji. Razdoblje između početka i kraja vremena nevolje počinje, rekao sam, epifanijom 1914. godine, znači manifestacijom kraljevstva, kada ono počinje proces udaranja u, dakle, svjetske sile, obuhvaća dugo razdoblje, možda desetljeća, i završava apokalipsom. Imamo još jedan navod, braće i sestre, iz ove knjige pitanja, a koji želimo pogledati, to je iz 1911. godine, stranica 737. I ovdje on ponovno uspostavlja vezu između četiri vjetra otkrivenja, sedam i palih anđela. A mi ćemo to naravno rezimirati što je on rekao. Postoji razlika između četiri vjetra i njihovog puštanja. Ponavljam, postoji razlika između četiri vjetra i njihovog puštanja. Četiri vjetra su jedno, njihovo puštanje je nešto drugo. Sile koje ih zadržavaju su isto nešto drugo. Rezultati njihovog puštanja su nešto drugo, ali poanta je da su četiri vjetra pali anđeli, sile zraka. Puštanje četiri vjetra je proces. Obuhvaća cijelo vrijeme nevolje, kakvog nikada nije bilo. To uključuje sukobe, ratove, nevolje i, dakle, zbrku tog vremena nevolje. A krajnji rezultat je anarhija. Imajte na umu, braće i sestre, dakle, četiri vjetra nisu anarhija. To je rezultat puštanja četiri vjetra koji donosi anarhiju. Vidite, mala razlika, ali bitna. A Sveto pismo spominje, braća i sestre, da se oslobađanje palih anđela događa tijekom suda velikog dana. A znate za ona dva retka iz 2. Petrove 2, redak 4 i Jude redak 6. Također reprint iz 1911. godine na stranici 4879
govori o tom sudu anđela i sugerira nam pastor u tom članku da je to već počelo u određenoj mjeri. On tamo ocrtava ono za što je vjerovao da će predstavljati njihovo suđenje, da bi bilo potrebno, naime, da imaju punu priliku, slobodu, ili nastaviti griješiti, ili se pokajati. I da se ta sloboda, znači to suđenje, može postići samo njihovim puštanjem. U vrijeme suda, prema, dakle, i rekli smo 2. Petrova 2, 4 i Juda 6, u vrijeme suda velikog dana možemo očekivati da će spone koje sputavaju ove pale duhove biti olabavljene. Drugo, ove sile zraka koje se drže sve dok sveci Božji ne budu zapečaćeni na svojim čelima su ti pali anđeli. Kraj citata. Ovdje, braćo i sestre, dobivamo mnogo različitih misli. Rekli smo već prije da je pečat na čelima o kojim on ovdje govori intelektualno shvaćanje. I u vrijeme kada je počelo oslobađanje palih anđela, bila je dana puna prilika svim duhom začetim sinovima da intelektualno shvate istinu. I to se nastavilo na individualnoj osnovi od tog vremena pa na ovamo. Daću vam navode iz 1912. Kula reprint 5058. Ima naslov Legija demona, proročanska lekcija. Ovo je još jedan ovoga stvarno članak kojeg možda nismo obratili pažnju na neke misli u njemu, a prilično je intrigantan. On izvlači pouku iz Marka 4, redak 37, pa do Marka 5, redak 13. A paralela je Luka 8, reci 22 do 33. Naime, tu imamo u izvještaju čovjeka kojeg je bila opsila legija demona. I znamo onda da im je Isus dopustio da iziđu, jel, iz njega i da odu u svinje. Brat Rasel izvlači proročansku pouku iz toga. Vrlo zanimljivo. Evo što on kaže. Isus ima kontrolu nad silama zraka, nad palim anđelima. To je očito bilo slučaj u ovom događaju, u doslovnom smislu. Ali primijetite da ih Isus nije samo izbacio iz čovjeka. To je neobično. I često sam o tome razmišljao. No sam se pitao, to je ja osobno. Zašto ih je pustio da odu u svinje? A zašto su oni htjeli ići u svinje? Dao im je slobodu. I što je bio rezultat te slobode? Bio je to kaos, nasilje i destrukcija. I vidite, sugestija ovdje je da bi te svinje mogle predstavljati poganske sisteme vlasti. Dakle, čovjek koji je bio opsjednut predstavlja svijet čovječanstva. Nije uništen, bio je prosvjetljen. To vam je paralelno sa Nebukadnezarovih 7 godina ludila, a poslije mu se razum vratio. I to je još jedna poveznica, dakle, sa 2520 godina vremena pogana. Kaže da kad, znači, ta vremena pogana isteknu, sistemi vlasti više nisu ovlašteni da vladaju i postupno se uništavaju, ne trenutno. Imaju, kaže, još jedno, pazite ovo, pastor kaže, imaju još jedno posljednje ludo divljanje koje vodi do njihovog uništenja, što pokazuje opsjednutost svinja i njihov odlazak u more. I progutalo ih je more. I on to povezuje sa danima Noe i na vrlo zanimljiv način on kaže, kao u danima Noe, pali anđeli su i tada imali slobodu. On pravi tu paralelu.
Rezultat su, kaže, bili divovi u ono doba. A u ovim našim danima isto vidimo divove. A rezultati su bili toliko strašni da je taj ondašnji svijet, ondašnji poredak morao biti uništen. I znamo da je to istina i na sada na kraju ovoga doba. Biti bačen u more odgovaralo bi psalmu 46, drugi stih i nekim drugim biblijskim navodima. Onda, koji je zaključak? Da je vrijeme nevolje rezultat puštanja četiriju vjetrova. Ne samo vrhunac, ne samo anarhija, već cijele četiri faze vremena nevolje, počevši od rata. To je proces. To je vremenski period. Svinjski sistemi, svinjama slični sistemi, će stvoriti pustošenje pod utjecajem parih anđela. A krajnji rezultat je anarhija i potpuno uništenje ovog poretka. I vidite, braćo i sestre, za mene je to zaista razumno objašnjenje onoga što se događalo zadnjih više od 100 godina. A posebno sada, što se događa? Postoji naime još jedan članak kojeg je napisao putujući starješina iz vremena pastora Rasla, brat Benjamin Barton, gdje on isto predlaže jedan koncept ovoga vezano za svezivanje sotone. Vidjeli smo na početku kad sam vam citirao iz prvog sveska, isto pastor spominje taj koncept da je to proces svezivanje sotone, jel? I da Benjamin Barton, brat, kaže kako je u omjeru u kojem je, znači, sotona vezan, to je proces u kojem ga se veže, kaže, pali anđeli u isto vrijeme dobivaju veću slobodu. I to nam zaista ima smisla. To je pastor objavio taj članak kojeg je brat Barton napisao u Kuli iz 1913. godine pod posljednjim podnaslovom Znakovi dispenzacijske promjene. Dva kratka citata bih isto iz te kule vam citirao, baš iz tog članka Znakovi dispenzacijske promjene. Sve ove stvari zajedno će činiti vrijeme nevolje. To je prvi citat. I kaže da je ovo društveni nemir, političke nevolje, financijske nevolje. I te ponavljanje točaka koje smo vidjeli. Drugi citat. On kaže da će se to dogoditi kada će se četiri vjetra, pali anđeli, osloboditi. Ali opet stvar je u tome da je njihovo puštanje proces koji počinje na početku vremena nevolje. Onda isto imamo reprint 5469, to je kula iz 1914. godine, mjesec lipanj, puštanja četiri vjetra, tematski redak je Daniel 12.1. U tom članku on prvo ističe da je to vrijeme najteže, najveće nevolje, jer je najžešće i najviše je rasprostranjeno, najopćenitije, i kaže, zbog okupljanja ljudi u gradovima sa visokim životnim standardom. Znate, pomislili biste ovoga da biste bili zadovoljni kada biste imali visoki životni standard, jel? Ali to se ne događa. To dođe do većeg nezadovoljstva. I tu je onda pod naslov Četiri velika vjetra. I ovdje ponavlja onaj koncept da su četiri velika vjetra pali anđeli sile zraka koje više nisu pod sotoninom kontrolom. Bog im daje slobodu i tu je onda još jedan podnaslov, isti članak, pali anđeli uskoro na slobodi. Vidite, ovo je bilo u lipnju 1914. On je jedva čekao da se to dogodi. A kasnije ćemo vidjeti da je vjerovao da se to počelo događati u listopadu 1914. godine. Opet povlači paralelu sa Lukom 17, reci 26 do 30, kao u danima Noe,
o čemu smo malo prije kratko raspravljali. Rezultat bi bio veliki zločin i ljuta strast. E, sad idemo na vrijeme nakon 1914. braće i sestre. Mislim da je to važno kako bismo vidjeli je li imao dodatnog vremena za razmišljanje o tome i da smo prošli to mjerilo. Vidimo li iste stvari i dalje na isti način? Jel? U, dakle, Kuli iz Kolovoza iz 1915. Ilin kaže Let i vizija. To je reprint 5752. On kaže da uprava kraljevstva ili vlast kraljevstva počinje dok je crkva još u tijelu. Zapravo od 1878. na poseban način. I tijekom tog vremena Ilin razred dobiva viziju vremena nevolje. Prije tog vremena Ilija je bio obeshrabren kao klasa. Jel? Nisu razumjeli što se događa. I jedan od razloga zašto Bog daje ili ovu viziju, on to pastor to objašnjava, a mi naravno imamo daljnje, potpunije objašnjenje, bio je da ga ohrabri. Ta vizija daje objašnjenje vremena nevolje i veličanstvenih konačnih rezultata. I u ovom članku otkriva kako je dopuštenje zla ključ za ovo ispravno razumijevanje i da je kraljevstvo inaugurirano u vrijeme nevolje. I onda dalje kaže, to je znači nakon listopada 1914. da su četiri faze Iline vizije započele sa izbijanjem Prvog svjetskog rata. I onda je razradio tu misao. Ponavlja se, prikazuje rat, društvena revolucija, anarhija i na kraju tihi tanani glas ili glas Edena prema Luterovom prijevodu. I on kaže ispunjenje vizije je započelo ili ne vizije iz Prve kraljevima 19. 11. 12. I on kaže, citiram, sadašnji evropski rat, dakle Prvi svjetski rat, pušta četiri vjetra nebeska. Kraj citata. E sad, ako razumijemo, braćo i sestre, iz njegovih prethodnih navoda u vezi ovoga i kasnijih navoda, on govori o palim anđelima, da je puštanje počelo znači u listopadu 1914. i da je Prvi svjetski rat bio dokaz toga, jer je to bila prva faza vremena nevolje. Kaže, jel, živući članovi klase Ilije imaju taj intelektualni pečat intelektualnog znanja, jel? Kaže i to je bilo moguće jer je služba brata Rasela u to vrijeme bila širom svijeta. Bilo je dovoljno prilika za sav gospodinov posvećeni narod da dođu do razumijevanja istine. Zatim kaže da neće svi dijelovi vizije ili ne vizije o te četiri faze biti dovršene kada Ilija bude uzet. Postoji još jedan članak u reprintu 5764, ima četiri stranice, a u sredini i na kraju tog članka iznosi sličnu misao ako želite. I još jedna referenca je iz rujna 1915. godine, reprint 5770. Posebno u reprintu 5771, to je baš ta kula iz rujna 1915. odjeljak sadašnji rat, mislim na Prvi svjetski rat, rezultat sebičnosti. Kaže, četiri su vjetra puštena u veliki rat. A kaže, slijede dodatne faze vremena nevolje. I ovdje opet misao je da su to bili pali anđeli koji su se, kaže, počeli oslobađati u to vrijeme. Jel? Onda ožujak 1916. reprint 5863. Ovdje povezuje niz različitih simbola iz 2. Petrove 3. Na mnogim mjestima imamo naznačenu vatru. On kaže ovo se odnosi na vrhunac vremena nevolje. Veliki plimni val iz psalma 46 i puštanje
četiriju vjetrova iz otkrivenja 7.1 do 3 koji na kraju kulminiraju u anarhiji. I ovdje opet ističe da postoje faze u vremenu nevolje. Počinje ratom, a završava anarhijom. Da će prvo biti uništeni crkveni sistemi, a zatim društveni i financijski sistemi. I naravno, znamo da je to način, braćo i sestre, na koji je to stvarno prikazano u 18. poglavlju Otkrivenja i na drugim mjestima. I kaže, citiram, počelo je davno prorečeno vrijeme nevolje. Pa u čemu je smisao, braćo i sestre i prijatelji? Ja vidim u ovome dosljednost onoga što pastor Russell predstavlja i što je počeo predstavljati još prije 1914. godine. Shvaćajući da vrijeme neće biti dovoljno dugo i da će trebati više od jedne godine da se ispune sve stvari koje su naznačene u proročanstvima. Da bi to bilo cijelo razdoblje vremena nevolje. I zatim dosljedno ukazuje isto prije 1914. pa onda tijekom te godine i poslije, druga stvar, da su pali anđeli postupno oslobađani od 1914. godine. I za kraj, evo jedne praktične primjene za nas, jer znate, braćo i sestre, sad sve ovo o čemu sam vam elaborirao ovih više od sat vremena neće vam značiti ništa ni vama ni meni ako to ne utječe na nas u našem posvećenom životu. A to je zapravo bit. To je krajnji rezultat koji je najvažniji. Kako ovo sad što smo večeras naučili primijeniti? Ne kažem da ako ne vjerujete u ono što smo vam upravo predstavili, da nećete moći uspjeti. Ne, nije u tome stvar. Ali mnogima od nas je ovo pomoć. Jer vidimo što se događa od i što se desilo od 1914. Za mene je to dokaz onoga što je brat Russell izjavio u ovim člancima i drugdje. I mene to ohrabruje, braćo i sestre, da vjerujem da su onda i njegova očekivanja u pogledu budućnosti točna. Onda, pitanje, što će ovi nepokajani pali anđeli koji su pušteni, što će oni prvo htjeti učiniti? Šta mislite? Pa htjet će krenuti na tebe i na mene. To je zastrašujuća pomisao. I ne treba nas čuditi povećana aktivnost na ovom području. Sažimam misli, braćo i sestre, ovog govora. Želio bih da ovo svi uzmemo ka srcu. Trebali bismo biti oprezni, ali ne i bojati se. Dana im je sloboda. Toga moramo biti svjesni. Ako smo unaprijed na nešto upozoreni, to znači onda biti unaprijed i naoružani, da tako kažem, i poduzeti potrebne mjere opreza, zar ne? Uvijek se moramo sjetiti da iako će Gospodin dopustiti određene testove, nikada neće dopustiti da budu veći nego što možemo podnijeti. Sjećamo se da je to bio incident sa Elizejem i njegovim slugom. Bio je uplašen jer je izgledalo kao da su stvarno brojčano nadjačani i Bog je dopustio da se otvore oči tog sluge i vidio je te mirijade duhovnih bića oko njih koja su ih štitila. Mi to ne vidimo svojim doslovnim očima, ali znamo da je to istina. Tako da to nikada ne želimo zaboraviti. Moramo također, braćo i sestre, biti svjesni metoda koje će palim anđelima biti dopušteno koristiti. Prvenstveno, pazite ovo, prvenstveno će to biti osobni napadi.
I mislim da je jedan od primarnih načina na koji to čine, a to znam iz osobnog iskustva, a i tuđih iskustava, sijanje misli u um. Molim vas, ovo upamtite. Sijanjem misli u um osmišljenih da nas uvjere da odustanemo. Oni pokušavaju ubiti novo stvorenje, zapamtimo to. Imajmo na umu odakle ove misli dolaze. One ne dolaze od Boga. On nam nikada ne bi rekao da odustanemo. Isus nam nikad ne bi rekao da odustanemo. Niti bismo mi, ja vjerujem, nitko od nas rekli jednim drugima da odustanemo. Onda ako dobijemo tu misao, znajte da dolazi od jednog od tih palih anđela. Ne vjerujte. Oni će također pokušati, kao što vuk pokušava, braćo i sestre, natjerati jednu od ovaca da pobjegne iz tora, da postane izolacionist. Da se sam izolira. Pazite ovo. Ne želimo to učiniti, braćo i sestre. Znate zašto apostol Pavle naglašava u Hebrejima 10:24 25 da ne ostavljamo svoje skupštine, svoje sastanke ovoga. I još više dodali bi tome Efežanima 6 kako vidimo da se dan približava, a mi se sad nalazimo u tom zlom danu. Trebamo svu Božju bojnu opremu. Moramo biti svjesni taktike palih anđela i toga da će oni pokušati doći na nas. A ako ne mogu doći do nas osobno, pokušat će na druge načine. Mogli bi nas pokušati napasti preko obitelji, prijatelja, voljenih osoba. Bore se prljavo. Ne pridržavaju se nikakvih pravila. Nemojte se ničemu čuditi uopće. Nemojte se šokirati. Ali nikada, braćo i sestre, nikada ne odustajmo, jer Gospodin je na našoj strani. I veći je onaj koji je za nas od svih koji su protiv nas. Iako se ne borimo samo protiv krvi i tijela, koliko god je ta bitka teška, znate, a teška je, ne samo protiv krvi i mesa, već i protiv zlih duhova na visokim položajima. Onda, što da radimo, dragi moji? Pa postoji mnogo tekstova za koje sam siguran da bi vam pali na pamet. Kad svijet to vidi, što se događa, njima srca klonu od straha i to će postajati sve više i više raširenije u narednim mjesecima koji su pred nama i godinama, ako i godinama. Mi vidimo iste stvari kao i oni, ali naša reakcija je drugačija. Mi dižemo glave i radujemo se. Zašto? Jer nam se te stvari sviđaju? Ne. Ne zbog toga, to su užasne stvari, nego zato što prepoznajemo znakove. Te su stvari znakovi koliko smo blizu kraja i da se naše izbavljenje bliži. Ovo su divna obećanja, braće i sestre, koja su nam dana. I možemo, možemo vidjeti sve ovo danas što se oko nas događa. Jel? To su ti znakovi. Zaista smo vrlo blizu kraja. Trebamo imati hrabrosti, opasati bokove svoga uma, ne odustaj, nastavi pokušavati i Gospodin Bog svemogući će biti sa tobom. Neka nam Gospodin Bog svemogući u tome svima pomogne. Amen.